Još jednom sve najbolje u novoj godini, to vama ovako osobno, ne kao izjava. Ovdje je kolegica Ema Stanić, zoologinja, koja će vam isto reći par riječi. Ja bih kao uvod, evo tradicionalno iznošenje božićnih drvaca našim životinjama. Sami možete vidjeti koliko ih to zanima, koliko uživaju u tome. I to je dio nečega što mi zovemo obogaćivanje životnog prostora i što radimo svakodnevno sa životinjama. A ovo je za njih jedna mirisna senzacija i nešto sa čime će se sigurno igrati danas, možda i sutra. Svaka od ovih životinja je reagirala na drugačiji način, ali evo tu smo kod naše medvjeđe nastambe, kod Alberta i Kvete, koji nam inače uređuju ovu novu nastambu. Možete sami vidjeti da se vole igrati sa ovim zasađenim stablima, pa se nadamo da će ih ovo malo zabaviti, pa će ih malo pustiti na miru. Eto, to je sve one stvari koje radimo i darivanjem za štefanje i za uskrsni ponedjeljak, jedan dio aktivnosti gdje obogaćujemo njihov životni prostor. Kao što ste vidjeli, medvjedima je to više neki poligon za igru, tu i tamo nešto i gricnu. Bizoni će naravno dobiti također neki poligon za igru. Ima neka veza između mačaka i smole i crnogorice, tako da ćemo našim velikim mačkama, lavovima, servalima i kineskim leopardima ponuditi također božićna drvca. I evo prsti nas prepile muri i merkati će tražiti neku hranu između njih. Šta će miriša na borovu šumu? Thank you.